Najvažnije u našem životu jest prepoznati svoje djetinjstvo. Djetinjstvo je naime trenutak od začeća, pa tamo sve do možda 7., 8., 10. godine života. U trenutku začeća, naime, svako dijete zna, svako začeto dijete poznaje stvoritelja svijeta. Jer u trenutku začeća svaki od nas primio besmrtnu duhovnu dušu, a duhovna duša je svijest, to je kao bljesak, svjetlo, kojem je svako od nas spoznao Boga. I zato nema čovjeka koji ne zna što je to Bog ili tko je to Bog. Baš svatko. Ta riječ nam je svima poznata, kako ateistima, tako agnosticima, tako svim ljudima. Drugim riječima, u tom trenutku začeća se dogodilo nešto predivno. Ali iza toga se dogodilo da smo ušli u područje roditelja. Da su roditelji nam, dajući nam psihofizičku razinu, dakle, time što su nas začeli ovdje na zemlji, oni su nas povezali sa zlom, grijehom, bolestima i patnjom čitavog svijeta. To se u crkvi zove sa istočnim grijehom koji potječe još od prvog čovjeka, od Adama, koji se otkinuo od Boga i od morala, od humanosti. I zato uveo čitavo čovječanstvo u patnju. I zato nam je od tog trenutka, dakle začeća, jer smo najprije upoznali neizmjernu ljubav stvoritelja, a onda užasne patnje i strahove, da li će nas roditelji htjeti prihvatiti ili pobaciti, da li će nas voljeti ili ne, da li će nas prihvatiti i cijeniti i biti sretni što smo postojali ili će nas napustiti. Toliko toga nas muči u utrobi majke. I zato nam trebaju tople riječi roditelja koji bi tepali već tada da nas vole, da nas žele, da su sretni što se rađamo. Ali osobito kad se rodimo, da je potrebno sve tamo do 7., 8. godine da nam netko govori koliko smo dragocjeni, vrijedni i koliko smo dobri. I da niko nas, zbog toga što pogriješimo, što postajemo možda zločasti, postajemo možda lijeni, svega nam se događa u ovom svijetu, trebaju nam roditelji i ljudi koji nas neće osuđivati zbog toga, nego uvijek reći, ali ti možeš biti bolji, ti jesi bolji. To se dogodi i meni, da sam negativan. Ali ti možeš biti pozitivan, dobar, uspješan, vrijedan. Netko nam treba. Jer ako nema toga, te svijesti da smo od stvoritelja došli na svijet, da nas je on ljubi i štiti, i ako nema toga da nas štite i roditelje, i braća, i sestre, i rodbina, onda se događa da negdje u 15., 20., 30. godini slomimo se. Da jednostavno ljudi više ne mogu dalje studirati, ne mogu raditi, raskinu brak, ne mogu izdržati, osjećaju da gube snagu, da ih hvata strah, boje se ući u brak, boje se uzeti neke odgovornosti u društvu. I zato nam je potrebno liječenje našeg djetinjstva. To bazično povjerenje, ta bazična sigurnost je temelj svega drugog u čovjeku. Iskustva pokazuju da sve psihičke, pa gotovo i fizičke bolesti dolaze upravo od toga što naše djetinjstvo nije osposobljeno. Tim je kao da naši korijeni nisu zdravi, kao da su uvenuli tek jedan dio tih korijena, od njih 10, 8, 8 je uvenulo, a tek 2 možda ostala zdrava, i zato jedva dišemo, jedva se probijamo kroz život, jedva postajemo dobri. Potrebno je dakle izliječiti se. Na koji način? Dovoljno se samo sjetiti. Stvoritelj me je htio, želio, volio, ljubio. On me poslao u svijet, on je uz mene. On me nikad ne napustiti ne može i neće i ne napušta. Ja sam njegovo milje, ja sam njegova radost, ja sam njegova ljubav. To liječi duboko, poštovani. Promatram oko sebe svaku sitnicu. Sve što god dodirnem, kamo god pogledam, što god oslušnem, sve je zapravo meni strano.
To je izvan mene, to nisam ja. Ali to nije nešto što sam ja stvorio. Čak i namještaj koji su ljudi načinili i ceste i kuće koje su gradili oni, i to su gradili intelektom koji im je netko darovao. I to su gradili opet unutarnjom sposobnošću koju im je stvoritelj dao. Ali još više, oni su to gradili materijalom i iz materijala koji je stvoritelj dao. Ne samo dakle da materija oko nas, zrak, vode, kiša, oblaci, sunce i svjetlo, ne samo da to nije naše i da to mi nismo stvorili, nego mi to uživamo, a netko nam je dao. Nego i naše vlastito tijelo nije nešto što smo si sami načinili, kupili, nabavili. Dakle, mi sami ne pripadamo sebi, nego nekome koji je autor, stvoritelj, roditelj našeg bića. I svjesni smo da to nisu otac i majka, jer oni nas nisu ni očekivali, ni znali da ćemo doći na svijet. Oni su samo dobili dijete i prihvatili ga, ali oni nisu odnekud nas uzeli, načinili, naručili i stavili u život. I oni su čak naši roditelji kao takvi od nekoga. Drugim riječima, mi smo uronjeni u taj svijet. Bilo da smo sad u nekoj sobi, pokraj kompjutera, ili smo sad negdje na ulici, uronjeni u zrak, ili negdje u moru, ili negdje u rijeci, uronjeni u vodu. Možda smo negdje u nekoj sali, slušamo predavanje, uronjeni smo u taj govor. Mi smo uronjeni u svijet oko nas, a da ga mi nismo stvorili. I mi imamo sebe, svjesni smo sebe, a da nismo sebe stvorili. Nismo sami sebi dali sebe. Mi nismo dakle po našoj mjeri načinjeni. Mi nismo načinjeni tako kako bismo se mi željeli načiniti. Netko drugi nam je darovao. I na nama je samo jedno da bismo bili sretni, uspješni i vrhunski ljudi, a to je prihvatiti sebe kao vrhunsku mogućnost da se razvijamo. Jer svaki čovjek, baš svaki, ima besmrtnu i duhovnu dušu, a ona je slobodna od prostora i vremena i bit njezin je da se neprestano može razvijati, nikad nema ograničenosti. Svaki čovjek, pa i hendikepirani, zdravi i bolestan, svaki se može razvijati do neizmjerno. Drugim riječima, na nama je da prihvatimo sebe i da se razvijamo, jer u tome je naša sreća. Mi ne možemo izmijeniti sebe ni svijet i znamo da to nije naš svijet, da je to sve nama darovano. Ali ono što mi možemo, to je da svojom slobodnom voljom prihvatimo sebe, da dopustimo da se razvijamo i da tako rastemo. To je ono što mi možemo učiniti za sebe. I napokon, kad ćeš zavoljeti sebe? Zar ne shvaćaš da tvoji prsti i tvoje noge i glava i oči, tvoje uši i tvoj želudac čeznu, da mi već jedan puta zahvališ što ti služe? Da ih prihvatiš kao svoje najdraže biće? Da svoj razum i svoje sposobnosti već jedan puta pohvališ što ti toliko služe? Da im rekneš hvala za sve što su do sad za tebe učinili? I da zajednički sa cijelim svojim bićem i sa svom stvarnošću u koju si uronjen počneš sebe svestrano razvijati? U tome je tvoj život, tvoja sreća, tvoja budućnost.